Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik posjetio je u istočnom Novom Sarajevu Slađanu Crkvenjaš, sestru svirepo ubijenog dječaka Slobodana Stojanovića, koja je danas sa djecom uselila u novi stan. Posjetio je i 80-godišnju staricu Jovanku Babić, koja živi sama. Još kao predsjednik Republike Srpske, Dodik je pomogao u rješavanju stambenog pitanja samohranoj majci troje djece Slađani Crkvenjaš, koja je osjetila svu strahotu rata ostavši bez mlađeg brata Slobodana, kojeg su monstrumi svire pomučili i likvidirali. Ostavši i bez roditelja, uslijedila je borba sa surovošću života, borba samohrane majke za bolje sutra troje djece. Obećano je i učinjeno, a Slađana i njena djeca dobila su vlastiti krov nad glavom. Dobar stan, nema što, vidim da nije loš. Uspjeli smo da, evo, od nede polovine godine do sada da riješimo stan i oni su danas prvi dan uselili u stan i htio sam da im poželim jednostavno samo dobre ove praznike, sreću. A upravo kada je u avgustu ove godine Slađani uručivao ugovor o vlasništvu stana, upoznao je Dodik sasvim slučajno i baku Jovanku Babić. Nije Dodik do danas zaboravio 80-godišnju staricu Jovanku, koja živi sama, pokucavši joj na vrata sa prigodnim poklonima. E, moj sine, ovo je poklon. Hvala ti, sine. Da neko čuvala te. Tri vijeka ako Boga. Još ja očita Boga porijekla. Da. A evo i mene Bog drži. A moj sine brez pomoći ne mogu, a nemam niko svoga. Sama je, nema nikoga u rodu. Sama je, tu smo došli da je ohrabrimo i da nam pomognemo u nečemu što njoj znači, a to je da evo, pokušamo naći nekog koji bi s njom tu ko bi joj pomogao u danima, u poslovima, u svem onome što te godine i takva situacija nosi. Predsjedavajući predsjedništva najavio je i da će dok obavlja novu dužnost naći vremena za humani rad i pomaganje ugroženima.